ljeto je. Neki su već na godišnjem, neki su se vratili, ali ima i nas koji uopće nismo na godišnjem, jer nam sad vrhunac sezone. Sad, da nam ublažim malo, ajmo nazvat to bol što nismo na Jadranu, imamo akciju u Primotroniku koja će trajati cijeli kolovoz. Tako da i oni koji su sada na kupanju ipak imaju isto nešto od toga. A to je za sve narudžbe koje će ići preko naše web stranice, koje ću vam tu pokazati kako, sa određenim promo kodom dobiti ćete 10% popusta. Stvar funkcionira ovako. Znači, vrlo jednostavno. Odem na HR RS Deliver stranicu, evo tu već vidite, ulogiran sam i idem pretražiti što želim kupiti. Ajmo reći, na primjer, treba mi induktivni senzor. Utipkam Inductive senzor i evo dobijem ih već. Uzet ću ovaj prvi koji mi se nudi. Znači, vidim ga tu na stranici, 61 komad ima na zalihama, sve što trebam napraviti dodaju u košaricu. I u pregledu košarice vidim moj proizvod i kao što sam najavio, imamo akciju, tu mogu dodati promo kod. Promo kod je ljeto 2023. Isti će vam pisati i u opisu videa na YouTubeu ili na LinkedInu, gdje god ćete već to čitati i moći ćete ga koristiti. Znači, utipkam promo kod, ljeto 2023, kliknem primjeni i voila, pokaže vam se da više nije senzor 180 eura, nego 162 eura. Odem na sigurno plaćanje i provedem naš normalni postupak zaključivanja narudžbe. I to je to. Kod vrijedi cijeli kolovoz, nije ograničen na broj korištenja, koliko god kupili, koliko god malo kupili, puno kupili, često kupili, vrijedi vam cijelo vrijeme, treba ga samo utipkati i ono što znam, kad ga jednom koristite, zapamtit će vam vaš kompjuter već. Znači ne morate ponovo stvariti. Tako da, svi mi koji se znojimo u Zagrebu, Osijeku, Rijeci, Splitu, na radnim mjestima i oni koji se znoje pod palmama, za sve nas vrijedi taj isti kod. Dođite, posjetite, kupite.